18 sati i 50 minuta počinje dnevnik RIT TV-a, evo i tema dana. Nepotizam gradske vlasti. Stipe Dunatov tuži grad Rijeku zbog nepotizma. Je li poništen natječaj za prostor zbog Obersnelovog obećanja drugom ponuditelju? Najgora predsezona. Ugostitelji upozoravaju na crnu statistiku. Troškovi rastu, promet pada, prognoze najgore u posljednjih 40 godina. Kvalitetna aviopovezanost. Turistička zajednica i zračna luka orno prionuli dovođenju novih avioprijevoznika. Nezadovoljni vladom. Autocesta Rijeka Žuta Lokva i nizinska pruga samo su pljuske našem kraju, poručuju iz Liste za Rijeku. Borba za prvaka. Primorjaši drugu godinu zaredom protiv Dubrovačkog Juga. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Je li nepotizam zavladao redovima gradske vlasti? Onaj koji je na ovo pitanje dao afirmativan odgovor, riječki je poduzetnik Stipe Dunatov, koji već 4 godine grad u Rijeci plaća najam od 50.000 kuna mjesečno za poslovni prostor u centru grada. Nakon što je na javnom natječaju prije 7 mjeseci za zakup drugog poslovnog prostora bio najbolji ponuditelj, natječaj je poništen kako bi poslovni prostor pripao u ruke ponuditelju kojemu ga je Obersnel obećao. Da čvrsto stoji iza ovih teških optužbi, Dunatov je dokazao tužbom podignutom protiv grada Rijeke. Prije 7 mjeseci riječki se poduzetnik javio na natječaj za zakup poslovnog prostora na adresi Korzo 8A. Nasuprot smo imali velike protivnike koje je gospodin gradonačelnik Vojko Obersnel obećao za poklon taj poslovni prostor. Takav bi poklon poslovnog prostora značio kršenje zakona, a kako bi inače uredan platiša drugog poslovnog prostora u vlasništvu grada ušao u trku za Korzo 8A. Neke stvari valjalo provjeriti. Gospođa Loreta Sošić mi je rekla: gospodine Dunatov, vaši papiri su uredni. I ja sam s tim papirima, te papire sam predao za natječaj i kad sam došao na natječaj, suprotna strana nije imala uredne papire. Svako može imenovati svakoga. Znači, on je bio dolazio kod naše bivše voditeljice. A ja ću vam napomenuti da u ovo vrijeme, kad se ovo rješavalo, kad je ovaj natječaj raspisan, kad se ovaj licitacija događala, da je Željka Magarković bila u zatvoru. Prvi natječaj za koji je Dunatov položio polog poništen je, kako sam napominje, iz vrlo sumnjivih okolnosti. Razlog poništenja, odnosno poništenja, uvažavanja prigovora na tu odluku zato što nije potvrđen takozvani ekskluzivitet ugovora o ekskluzivnoj, dakle, distribuciji i prodaji robne marke, brendirane robne marke za koje je poslovni prostor namijenjen. Oni su mene poslije toga izmislili da ja nemam ekskluzivno zastupništvo i tako dalje, nelogički, ja sam potpisao ugovor za najam, dobio na javnoj dražbi i tako dalje, na osnovu ničega su me diskriminirali. Da bi zaštitio svoja prava, otišao je na sud, ali bez obzira na sve prijavio se i na drugi ponovljeni natječaj organiziran ove godine sa još 100.000 kuna jamčevine i nasuprot istog konkurenta. Došli smo u jednu situaciju gdje je gradonačelnik nije više znao šta će smisliti, kako da im dođe, da im se udvori, da im pokaže da ipak on to će njima srediti i urediti. Došli smo u situaciju da on je danas namjestio tako da sam ja tužio grad za taj isti poslovni prostor. Licitaciji ne mogu pristupiti, između ostalih, i natjecatelji koji su u sporu sa gradom Rijeka. Dunatov namjerava ustrajati u sporu jer ističe da je žrtva tuđih interesa. Pa možda bi trebao neko dati ostavku poslije ovoga. Da je to u normalnom svijetu i u normalnoj demokratskoj državi. Vjerujte me, on ne bi ni danas sjedio tamo. Ukoliko sud utvrdi osnovanost tužbenog zahtjeva, priča mijenja smjer. Pravda je spora, kažu, ali dostižna, a ironično ili ne, grad na Riječini danas je ponovno proglašen najtransparentnijim gradom u Hrvatskoj. Primorsko-goranski ugostitelji dočekali su najgoru predsezonu u posljednjih 40 godina. Udruženja obrtnika upućuju na crnu statistiku koja bi mogla označiti početak borbe za opstojnost hrvatskog turizma. Stalno povećanje ulaznih troškova i smanjenje kupovne moći građana samo su neki od aktualnih problema koje dovode u pitanje egzistenciju ugostitelja. Ministarstvo turizma očekuje 7 milijardi prihoda od ljetne sezone, obrtnička komora tvrdi. To je u ovom trenutku nemoguća misija. Od 2008. do kraja 2011. godine izgubljeno je 500 obrtničkih ugostiteljskih radnji, ali to je samo kap u moru propasti ugostiteljstva na našem području. Mi nemamo sredstava za urediti naše lokale, za pripremiti, za čim kvalitetnije dočekati gosta.
Bilježi se, što znamo svi, pad prometa od 50 do 60%, što nama Ministarstvo turizma tumači da je 30% jača sezona od prošle godine, što nije tako kod nas. Da, nažalost, da, osjeti se velika razlika. Više nisu ljudi, ne jedu što bi mogli jest, nego štede, jedu sitnija jela, izađu u rijeđe. Ugostiteljstvo je dosta palo. Mi se bavimo 20 godina ugostiteljstvom, nikada ovako nisu bila teška vremena. A da nova vremena osim niske platežne moći građana donose i sve više nestručnog kadra, posvjedočili su mnogi. Nestručani, neškolovani ljudi nigdje nisu dobro došli, a posebno u ovoj struci. I vjerojatno proći ćete korzon, obit ćete te lokale, da nigdje nećete biti posluženi ono što nalaže struka. Niti su adekvatno obučeni, ni prilaz, ni usluga je tako jednog primitivnog dijela da na zaprosu nas koji znamo šta je struka, šta, kako se pozdravlja, kako se ponaša, kako se zahvaljuje i kako se servira za stolom, onda je to zaista za svaku kritiku. A to često vidim, da, itekako primijetim to, ali nažalost situacija je takva kakva je, izgleda da svi, kao i ja isto, gledamo da uzmemo koju studenticu. A obzirom na neke cijene i normative ugostitelja, iz komore se pitaju, vrijede li u Rijeci zakoni. I kako ćete vi ona tabli tamo ispod ureće proći, kaže pago sok 8 kuna. Vjerujte, u nabavi je u metrou najjeftiniji 5,70 kuna. Ako ga prodaje po 8, onda je PDV 2 kune. A zar da on može to zaraditi nešto za 25 lipa, šta može s time napraviti? Ne može ništa, ići u dobiozu ili ići u švec. Brojni segmenti urigiraju tešku situaciju u kojoj se nalaze ugostitelji i sam rast energenata može biti presudan. Ti zakoni svako toliko što se promijene, malo odnese pušenje, malo odnese PDV, malo odnese ljudi manje troše, kriza, panika, strah. Svjedoci smo svakodnevno dizanju razno raznih cijena, mada je od ove vlasti koja je došla prije 3 mjeseca, obećavano jednostavno da će nam biti puno lakše. Obećana je ta fiskalna kasa. Pitam se sada ko će na kraju platiti tu fiskalnu kasu na sve ove namete. A vjerojatno mi, ko drugi. Nastavili se ovim tempom, iz obrtničke komore ne vide svjetlu budućnost našeg ugostiteljstva, a time i opstojnosti Hrvatske kao turističke zemlje. Jedno od rješenja je školovanje kadrova i licenciranje ugostiteljskih objekata, jer svaki korak je važan. Kvalitetna aviopovezanost zračne luke Rijeka sa drugim europskim i svjetskim destinacijama izuzetno je bitna za dovođenje većeg broja turista na Kvarner, stoga turistička zajednica i zračna luka rade na dovođenju i novih avioprijevoznika. Od ove godine uspostavljeni su letovi prema Kelnu, Berlinu, Stuttgartu, ali ulazi se i na švicarsko tržište. Kako bismo bili što bliže turistima iz brojnih europskih destinacija i dali novi poticaj razvoju turizma na Kvarneru, zračna luka Rijeka polako uvodi nove aviolinije. Cestovni promet je nešto što je puno jače na Kvarneru, upravo radi tog geoprometnog položaja koji Kvarner ima. Ali ona daljnja tržišta jednostavno nije moguće privući goste s tih tržišta ukoliko nemamo aviolinije zbog toga, jer jednostavno smo predaleki za ta druga nova tržišta. Gledajući kroz red letenja za ovu godinu, zasigurno s naše zračne luke ćete moći poletiti, znači prema Kelnu, Stuttgartu, Berlinu, Frankfurtu, Londonu, Stockholmu, Barceloni, Oslu i Bernu, recimo u ovom dijelu redovitog prometa. Dok imamo još i drugi dio prometa, znači čatarski promet koji opet obrađuje neka druga tržišta koja su sjeverna tržišta naša, pa recimo novo tržište, ukrajinsko tržište i sl. I da bi postala dostupnija široj publici, prednjače niskotarifne kompanije. Nakon prošlogodišnjeg ulaska Ryanaira, Rijeku sa Kelnom, Berlinom i Stuttgartom povezuje Germanwings, no pojavili su se i neki drugi prijevoznici. To je Condor, oni djeluju u sustavu Thomasa Cooka, znači jedne vrlo prepoznatljive kompanije. Zatim Skywork, jedne švicarske kompanije manje koje otvara to švicarsko tržište, to smo uspjeli odraditi. A uspjelo se zahvaljujući suradnji turističke zajednice, zračne luke i drugih turističkih subjekata, i ove godine udružila su se sredstva za oglašavanje i promociju Kvarnera kao avio i turističke destinacije.
U tom smislu mi se i promoviramo na aviolinijama, odnosno u njihovim in-flight magazinima putem weba i drugih medija, i u tom smislu na području Kvarnera mi smo udružili 4.800.000 kuna, a od toga nas Hrvatska turistička zajednica sufinancira sa 2.300.000 kuna. No, slažu se da može i bolje, jer se očekuje da će ovu godinu kroz zračnu luku proći oko 90.000 putnika. Nezadovoljstvo radom vlade iskazali su i u Listi za Rijeku. Stavljanje sa strane projekata poput autoceste Rijeka Žuta Lokva, nizinske pruge ili preseljenje nacionalne središnjice za kontrolu pomorskog prometa iz Rijeke u Split nove su pljuske državnog vrha ovome kraju. Kada je Rijeka u pitanju, nova vlada, za koju se činilo da bi mogla biti naklonjena ovom kraju, nije donijela promjene. Svakoga dana iz Zagreba novi šamar. Slikovito su se izrazili u Listi za Rijeku. Prvi šamar koji Rijeka dobiva nije toliko značajan, ali je prilično nekako simboličan, a to je uredba vlade kojom nacionalna središnjica za kontrolu pomorskog prometa seli svoje sjedište iz Rijeke u Split. Drugi šamar Rijeka dobiva kad već najavljena skora gradnja autoceste Rijeka Žuta Lokva pada u vodu. Treći šamar Rijeka dobila i najavom projekta Zagreb na Savi, koji predviđa gradnju novih vladinih zgrada u Zagrebu, čime se potvrđuje da vlada ne namjerava provesti decentralizaciju i regionalizaciju države, a kao što je obećavala. To nam govori i u prilog tome da vlada, odnosno sadašnja vlast, ne planira dekoncentrirati ministarstva, ne planira dekoncentrirati vladine agencije i urede. Mi vidimo zapravo da mi kao regija ili županija apsolutno nemamo vlast na svojim terenom. Znači, ministarstva odlučuju gdje će biti LNG, gdje će biti toplana, gdje će biti rafinerija, gdje će biti luka, tako da praktično bez odluka sa nižeg nivoa, što bi naveo kao grad ili županiju, mogu raditi šta hoće. Riječka politička scena šuti i štiti interese vladajuće stranke, a ne županije. Mnogobrojna takozvana riječka kadrovska ekipa ministara, pomoćnika ministara, saborskih zastupnika, niti jednu jedinu riječ od njih nismo mogli čuti da sve ove, da tako kažemo, omalovažavajuće poteze vlade prema Rijeci, nismo čuli od njih ni jednu jedinu riječ. Stoga je za njih Milanovićeva vlada veliko razočaranje. U sklopu realizacije međunarodnog plana i plana zaštite luka i brodova, opatijski su vatrogasci danas izveli pokaznu vježbu gašenja požara u luci. U vježbi je sudjelovala javna vatrogasna postrojba grada Opatije te predstavnici županijske lučke uprave. Iz lučke uprave poručuju, spremni smo za sezonu. Današnja vježba je bila zamišljeno požar na brodu u luci. Evo, kao što sami se uvjerili, on je uspješno lokaliziran i zagašen i nije bilo nikakvih zagađenja. Evo. Dobrovoljno vatrogasno društvo i javna vatrogasna postrojba Opatija pokazali su danas spremnost u slučaju požara na brodu u luci. Isprobali smo sustave spuštanja rampi u gradu Opatiji i isprobali smo načine gašenja sa vodom i gašenja sa pjenom, te ujedno je aktivirana i zaštita od zagađenih tvari u prostoru lučke uprave. Požar na brodu nije nimalo bezopasna situacija. Jedna od najopasnijih stvari koje se dešavaju, jer ima jako puno gorive tvari u malom prostoru, dosta je gorivih tvari unutar samih brodova. A kako Opatija postaje kruzing destinacija, treba voditi računa i o zaštiti od požara na 200-metarskim brodovima. Većina putnika koji dolazi na kruzere bit će iznenađena kada moraju sudjelovati u vježbi evakuacije i napustiti prostore u kojima se nalaze, jer tako vježba nalaže. Sudeći po današnjoj spremnosti vatrogasaca, svi brodari mogu biti mirni. Opatija iz 1900. godine može se doživjeti u Vili Anđolini, gdje je u stalni postav postavljena interaktivna maketa u omjeru 1:200. Kraj nekih impozantnih građevina prolazimo i danas, dok su neke davno srušene, ali nikada zaboravljene. Maketa prikazuje središte Opatije nekad i danas. Htjeli smo prikazati ljudima koliko toga se promijenilo, a koliko toga je zapravo i ostalo isto.
Neizbježani hotel Kvarner kao jedna od prepoznatljivih opatijskih zgrada koja od 1884. godine ima istu funkciju. A jedna velika promjena koja se desila je ovdje su kupke tople, sa toplom i hladnom morskom vodom i kafana u ovom prolazu. To je dakle srušeno, mislim da je djelomično izgorilo požar, onda je srušeno i na tom mjestu je sada kristalna dvorana. Vila Anđolina i njezin park nisu se značajnije promijenili. Okolne biste su također sačuvane, ali na drugim mjestima. Bista Juliusa Schillera, to je bio direktor Južnih željeznica koji su izgradili dosta tih građevina, na primjer Hotel Kvarner. Ona je danas premještena u parku na jednu lokaciju, ja bih rekla otprilike ovdje. Na mjestu gdje se danas svi dive skulpturi djevojke s galebom Zvonka cara nekad je stajao kip Madonine, a prekrasna palača i bazar Mandrija na prostoru zatvorenog hotela Paris danas su samo dio makete. Svaka zgrada ima svoju povijest, a jednostavnim klikom lako ju doznajemo. Sa informacijama o zgradi, također sa fotografijama nekada i danas, sa fotografijama današnjeg stanja i razglednicama koje smo uspjeli naći. Nostalgija je ta koja privlači ljude u Anđolinu i proučavaju maketu. Vaterpolisti Primorja drugu godinu zaredom zaigraće protiv Dubrovačkog Juga za titulu hrvatskog prvaka. Primorjaši su tako nakon plasmana na Final Four Eurolige uspjeli ostvariti još jedan cilj postavljen pred ekipu u oči sezone. Titula najbolje hrvatske ekipe bila bi kruna na sve dosadašnje rezultate. Prva finalna utakmica igra se već sutra na Kantridi. Za vaterpoliste nema odmora. Slijedi finale doigravanja. Sreću se stari rivali iz prošle sezone, Jug koji je lagano prošao Mornara i Primorje koje je u zanosu nakon dvije pobjede nad Mladosti. Mislim da nema stvarno nikakve euforije. Mislim da čak i ovaj raspored je dobar da igramo prvu utakmicu kući i trebamo odigrati tako kao da je ovo jedna jedina utakmica koja odlučuje naslov prvaka. Riječani znaju otkuda im prijeti najveća opasnost. Čvrsta obrana Primorja, koja je u dva meča protiv Mladosti primila samo 13 golova, najviše respektira centra Dobuda. Sva naša igra će se bazirati na tome da njega zaustavimo i svakako kontru Juga, koja je, Jug je isto dobra plivačka momčad kao mi. Primorje i ove sezone igra s 4 nova igrača. Sve bolje surađuju i među njima vlada odlična kemija. No ako se netko dobro poznaje unutar ekipe, onda je to Jug. Oni su ostala momčad od kadetskih dana, na okupu njih 7-8 igra, znači oni razmišljaju, ja mislim zajedno i ovaj zna dok, ne znam, dok Dobud spava i Oković zna šta on misli, tako da to je sigurno njihova najveća prednost. Prva od mogućih 5 utakmica igra se u Rijeci u srijedu u 19 sati, a sudit će italijanski sudački par Caputi i Pauletti. U slopu nove oldtimer manifestacije Primorsko-goranskog ralija sa Korza je krenulo gotovo 100 vozila članova organizatora oldtimer kluba i njihovih gostiju iz Njemačke i Švicarske. On će na svojem putu obići i Opatiju, Grobnik te potom posjetiti i otok Krk. Posljednja stanica ralija je Crikvenica gdje će se održati svečanost dodjele nagrada najboljima. Brojne Riječane nijaka kiša nije smetala u razgledavanju prekrasnih starih automobila koji su ispunili Korzo. Bilo je tu vozila koja su stara i po 70-80 godina, većina iz inozemstva. Dogovor između njemačkih oldtimera i oldtimer kluba Rijeka je upravo takav da bi se nastavila ta tradicija svake godine. Kao danas što ste i vidjeli, tu na Korzo kupilo se nekih 60-ak vozila iz Njemačke i oldtimer kluba Rijeka. Građani su došli, prepoznali su, vidjeli su, bilo je puno i to mi je drago da ta organizacija ima iza sebe nekakvu tradiciju. Posebnu pažnju privlačili su sportski oldtimeri koji su kao i ostala vozila u očuvanom stanju. Bugatti je bio tu 28. godine, jedno krasno vozilo kao što ste vidjeli, bilo je Jaguara starih, bilo je razno raznih vozila, da sad ne nabravim, od Mercedesa, jer upravo je bio cilj prvo da dođu samo Opel i Mercedesi, a onda smo se dogovorili, pošto mi imamo različita vozila, da i oni dođu sa različitim vozilima, kao što ste vidjeli, da je to ipak bio bolji efekt nek da su došli samo jedni te isti. Riječki klub ljubitelja oldtimera o svojim ljubimcima svakodnevno brine. Za svoj rad i postignuća primili su brojne nagrade. Možemo reći, pohvali se da smo prošle godine imali 21 event, a ove godine mislim da ćemo isto s tim koracima, a i
mogu reći da su nas i prepoznali, koji su nam krovna organizacija, to su Zajednica tehničke kulture, gdje smo dobili od njih zahvalnicu za taj rad. Evo i ove godine pohvala, dobijamo i državno priznanje od Zajednice tehničke kulture. Već za 7 dana slijedi tradicionalni 16. po redu međunarodni autoreli koji će iznova kupiti 100 vozila kojima će kružiti primorsko-goranskim krajem. I za kraj vremenska prognoza. Tmurno vrijeme poput današnjeg na radost mnogih neće se nastaviti. Od sutra sunčano i sve toplije u većini regije, a za vikend i prave proljetne temperature do ugodnih 23 stupnja. Pretežno sunčano sa kraćom naoblakom u Umagu, temperature od 14 do 17 stupnjeva. U Puli kraća sunčana razdoblja sa izraženijom naoblakom, jutarnja temperatura 13, dnevna 17. Kiše će biti samo u Pazinu sa temperaturom od 12 do 17 tijekom dana. Umjerena naoblaka sa dužim sunčanim razdobljima na Krku, ujutro 12 stupnjeva, sredinom dana 17. Od 12 do 16 stupnjeva sa umjerenom naoblakom sutra će biti u Senju. U Delnicama će se naoblaka zadržati tijekom cijeloga dana, temperatura od 6 do 10. Slično vrijeme i u Rijeci sa dužim sunčanim razdobljima, temperatura od 12 do 18 stupnjeva. U nastavku tjedna sve sunčanije i toplije, tako će za vikend biti i ugodnih 23 stupnja, a slično vrijeme zadržat će se i idućega tjedna. Biometeorološke prilike bit će sve povoljnije. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve u prvome dnevniku. Vidimo se ponovno u 22 sata, no ostanite i dalje uz naš program. Slijedi kulinarska emisija Hrana i vino. Doviđenja.